Makroekonomske neravnoteže. Vještina balansiranja. Europska gospodarstva blisko su povezana, slobodno trgujemo jedni s drugima, a mnogi od nas dijele i zajedničku valutu. To znači da za uspjeh ovisimo jedni o drugima i da svi moramo biti u ravnoteži. Gubitak ravnoteže jednog od gospodarstava može se odraziti i na ostala. Primjerice, visoka stopa nezaposlenosti ili dugotrajno niska razina ulaganja u jednoj državi mogu utjecati na druge države smanjenjem potražnje za njihovim proizvodima. Slično, ako konkurentnost države slabi i njezin uvoz u velikoj mjeri premašuje izvoz, stvara se trgovinski deficit za čije će financiranje biti potrebna sredstva stranih ulagača. Zbog toga država može postati osjetljiva na promjene na tržištu. Dobar primjer onoga što se može dogoditi u slučaju neravnoteža u gospodarstvu jesu baloni na tržištu. Posljednjih je godina u pojedinim državama brzi rast cijena nekretnina doveo do pretjeranog optimizma ulagača, koji nisu dobro procijenili svoje mogućnosti. Kad je balon izmakao kontroli, cijene su strmoglavo pale, a posljedice su morali snositi vlasnici nekretnina, banke i porezni obveznici. Kako bi pridonijela ravnoteži gospodarstva EU-a, Europska komisija uspostavila je godišnji postupak za otkrivanje i uklanjanje različitih nestabilnosti koje bi mogle dovesti do ozbiljnih poremećaja, prateći istovremeno ispravljanje postojećih neravnoteža. Jer zdravo je gospodarstvo, uravnoteženo gospodarstvo. Europsko gospodarstvo. Zajedno smo jači.